Dimenzija više. Zemlja na dva kontinenta, Turska. Zemlja sa 6 simfonijskih orkestara i 6 opera, zemlja na Mediteranu gdje kontinente Aziju i Europu spaja bajkovit i Bosfor. Na raskrsnici je kultura širokih drumova umjetnosti kroz sintezu tradicije i savremenosti. Upravo zov umjetnosti odveo nas je u Ankaru, a drugi po veličini grad u Turskoj, smješten na istoimenoj rijeci, kosmopolitski sa impresivnim javnim građevinama, širokim avenijama i parkovima. Bio je jedan sasvim neobičan dan, ali ugodan i sunčan, u glavnom gradu Turske. Dan koji je bio na čekanju duge 23 godine. I ko zna koliko bi još trajalo da autoritet politike nije umiješao prste. Jer obično nije tako. Politika kulturu voli slaviti, ali ne i direktno pomagati i podsticati. Ovo je jedna sasvim drugačija priča. Kao iz kakvog sna, pred očima se ispružilo moderno zdanje u srcu Ankare, muzički kampus koji će biti svojina umjetnika. A u kampusu futuristički oblikovana fizionomija u kojoj će nastupati predsjednički simfonijski orkestar Turske. Kompleks sazdan od 3 koncertne dvorane, od kojih najveća ima kapacitet od 2023 mjesta, plava kapaciteta 500 i historijska dvorana kapaciteta 600 mjesta. Uskoro će biti završeni prostor za održavanje koncerata na otvorenom, kapaciteta 10.000 mjesta. Svečarskom koncertu u velikoj dvorani zbog mjera preduzetih uslijed koronavirusa prisustvovalo je samo par stotina sretnika i zvanica. Pravo arhitektonsko čudo koje čine dvije neprozirne sfere prekrivene staklom, odjeljene umetnutim oštrim staklenim trokutom, nema sumnje da će postati izazov za znatiželjne i putnike namjernike. Monumentalni i bezvremenski dizajn i nevjerovatna akustika koncertnih dvorana, na kojima su radili vodeći stručnjaci za zvuk i građevinsku fiziku, bit će pravi magnet za vodeće svjetske orkestre, ali i uzor za gradove koji takve dvorane nemaju. I Orfej bi pozavidio muzičarima predsjedničkog simfonijskog orkestra u Ankari. Taj znameniti antički pjesnik i muzičar, izumitelj lire, prema predanju svojim sviranjem i pjevanjem je znao zadiviti divlje zvijeri, pomjeriti drveće i kamenje s njihovih staništa, zaustaviti rijeke u toku. U novoj koncertnoj dvorani Orfeju bi zastao dah od savršenstva zvuka. Svečano otvorenje i gala koncert odigrali su se 3. decembra 2020. godine. Kompleks dvorana koštao je zamašnih 83 milijuna eura. U svečarskoj noći vanština je bila u ozračju i bojama turskih državnih simbola. Država platila, a turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan lično monumentalno zdanje otvorio. Kıymetli mensupları, değerli sanatçılarımız, saygıdeğer... Poštovani predstavnici Ministarstva za kulturu i turizam, cijenjeni umjetnici, cijenjeni gosti, dame i gospodo, pozdravljam vas srdačno i sa poštovanjem. Jako sam sretan što sam ovdje s vama povodom ove značajne ceremonije otvaranja. Želio bih pozdraviti i poželjeti dobrodošlicu u našu zemlju cijenjenim umjetnicima koji prisustvuju u našem programu otvaranja iz inostranstva, a čije nastupe ćemo uskoro slušati. Na samom početku obraćanja u svoje ime i ime svoje nacije, s poštovanjem se sjećam Oktaja Dalajsela, penzionisanog glavnog violiniste predsjedničkog simfonijskog orkestra, jednog od vodećih predstavnika Turske škole violine, kojeg smo izgubili prošle sedmice. Naš cijenjeni umjetnik, koji je u predsjedničkom simfonijskom orkestru radio 45 godina, a 30 godina bio glavni violinista,
ostavio je iza sebe zaista izuzetno nasljeđe u predavanjima koje je držao i u muzičarima koje je podučavao. Još jednom želim Allahovu milost i strpljenje njegovoj porodici i umjetničkoj zajednici. Müzisyenlerle geride gerçekten müstesna bir miras bıraktı. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet. Naš program otvaranja smo morali izvesti uz ograničeno učešće radi preventivnih mjera zbog koronavirusa. Nadam se da ćemo svi zajedno, pridržavajući se mjera i u što kraćem vremenu, prevladati ovaj nemirni period, kada je epidemija dostigla ozbiljne razmjere u cijelom svijetu. Naš politički rad, sastanke, prijeme i programe poput ovih također organizujemo usklađeno sa stvarnošću epidemije. Umjesto da odgađamo, htjeli smo odmah realizovati otvaranje naše koncertne dvorane, jer je to izuzetno važno djelo za kulturni i umjetnički život našeg glavnog grada i naše zemlje. Potreba za odgovarajućim koncertnim prostorom za predsjednički simfonijski orkestar bila je već godinama na dnevnom redu. Kada sam stupio na dužnost, u novoj su zgradi bili urađeni neki radovi. Uklonili smo nedostatke preispitivanjem ovih radova i ubrzali projekat prevazilaženjem problema koji je prouzrokovala izvođačka kompanija. Srećom, uspjeli smo dovršiti ovaj projekat koji je dugo bio na čekanju i čiju realizaciju sam lično pratio. Danas, osim što smo predsjednički simfonijski orkestar doveli do zgrade vrijedne njegove slave, u našu zemlju donosimo i moderno arhitektonsko djelo koje će biti jedan od simbola našeg grada. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser yerleşkesi yaklaşık 15,4 hektarlık alan üzerinde 5 bloktan oluşmaktadır. İnşaat büyüklüğü 62.547 metrekareyi bulan bu projede 2023 kişilik konser salonu, 500 kişilik mavi salon, 650 kişilik tarihi salon, sergi alanı, hediyelik eşya mağazası ve 10.000 kişilik açık hava konser alanı mevcuttur. Tako je govorio turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan u svečarskoj noći 3. decembra 2020. godine. Posljednji radovi završavani su tokom dana koji je prethodio gala koncertu. Došli su i gosti iz raznih krajeva Europe i pomno su razgledali upečatljivu konstrukciju, rasvjetu, zavirivali u veliku koncertnu dvoranu dok je još bila prazna. Za razbijanje treme muzičari su pozirali stranim novinarima, svečarski obučeni znatiželjnici razmjenjuju stavove o neobičnim prizorima monumentalne građevine, uz otvorenje kampusa i kipare su imali svoj udio, zdanje će krasti figura jednog od legendarnih turskih kompozitora, Osman Zeki Ungera, autora aranžmana nacionalne himne još davne 1921. godine. Neki muzičari su, unatoč mnogim satima zajedničkih proba, prije gala koncerta došli provjeriti svoje instrumente. Održana je i preskonferencija direktora i glavnog dirigenta te članica orkestra. S novinarima su se družili u plavoj koncertnoj dvorani kapaciteta 500 mjesta, koja će, kad korona odseli negdje drugdje, gdje ljudima neće izazivati strahove i remetiti životni ritam, dolaziti publika i uživati u muzičkim djelima i izvedbama u dvorani sjajnih tehničkih performansi. Među drugim, glavni dirigent gala koncerta odgovorio je na pitanje zašto je ovaj trenutak važan za tursku kulturu. Well, this question has different answers, you know. First of all, Pa ovo pitanje ima različite odgovore, znate. Prije svega, predsjednički simfonijski orkestar dobiva potpuno novi dom.
a ovaj dom izaziva ushićenje zbog njegove arhitekture, zbog akustike, zbog različitih koncertnih dvorana. Znate, ovo će biti, nadamo se da će biti muzičko središte, zar ne? Sve ovo je historijski trenutak, ne samo za orkestar, već i za publiku u Ankari. I ne samo za publiku u Ankari, već također i za svu publiku u Turskoj. I ne samo u Turskoj, već i za muzičara cijelog svijeta. Jer oni će ovdje dolaziti i svirati, svidjet će im se da se harmoniziraju s ovim prekrasnim prostorom, imat će priliku stvarati muziku ovdje u ovoj divnoj dvorani. Za mene je to važno jer sam se nakon audicije vratila u svoju zemlju, u svoj rodni grad. I prvi koncert koji sviram je otvaranje ove nevjerovatne dvorane. Dakle, sve je to nevjerovatno jer je ujedno ovo i najstariji orkestar u Turskoj. I imamo mnogo novih kolega poput mene u orkestru i maestra sa sjajnom vizijom. Dakle, sve zajedno to je izvrsna kombinacija. To je vrlo uzbudljiv trenutak za otvaranje dvorane u našem prvom zajedničkom projektu. This is a super special moment for me because as a girl, musician. Ovo je za mene super poseban trenutak jer kao djevojka muzičarka, tako je lijepo biti ovdje. To je i zato što sviram trombon. Znate, svi misle da djevojke ne mogu svirati trombon. Znate, kao djevojčice. Da, imamo snagu i možemo ovo svirati. I to je tako lijepo. Također je poseban trenutak biti u novoj koncertnoj dvorani. I mi smo tako uzbuđeni da možemo svirati na ovom koncertu na otvorenju. Da, bit će jako lijepo. A naravno, bez sumnje je vrlo lijep osjećaj biti ovdje. Onoga dana kada smo prvi put došli na probu da sviramo, svi muzičari, svi smo bili jako uzbuđeni, svi smo bili veoma znatiželjni kakav će se zvuk stvarati, kakav će biti. Akustika je za nas bila pod velikim upitnikom. Međutim, mislim da od prve probe do danas postoji zaista pozitivan osjećaj, odnosno mislim da smo se vrlo lako navikli na svoj novi dom. Jako smo uzbuđeni, svi smo jako uzbuđeni, odnosno od prvog do posljednjeg od svih uposlenika do muzičara. To je bilo zapravo nešto čega ćemo se svi sjećati, jer kad smo prvi put ušli u dvoranu, svi smo bili vrlo uzbuđeni što smo prvi put čuli zvuk. Ali bilo je i smiješno, jer kad smo radili, radili su i građevinski radnici. Dakle, ne znam, bilo je interesantno. Zapravo, znate, radili smo zajedno gradeći nešto, ne samo umjetničko, već i nešto historijsko za Ankaru i Tursku. We will play some pieces from Turkish composers. Svirat ćemo neka turska djela turskih kompozitora, ali i drugih kompozitora poput Donizetija. Biće uključena i arija o Osmanlijama i Turskoj. Stoga mislim da je to izvrsna kombinacija. Mi nemamo samo turske kompozitore, već i druge. Svirat ćemo i Mozartov dvostruki klavirski koncert. Dakle, imamo sve u svom programu. We will also play the Mozart double piano concerto, so we have everything in our program. Mislim da će to motivirati sve, jer da sam malo mlađa umjetnica, sigurno bih željela raditi još više i ući u orkestar i ovdje svirati, a također svirati i kao solista. Mislim da će to motivirati studente, ali i soliste, profesionalne umjetnike, jer sigurno bi svi željeli ovdje nastupiti. Danas je za nas vrlo važan dan, jer u Ankari, glavnom gradu naše zemlje, otvaramo glavnu koncertnu dvoranu predsjedničkog simfonijskog orkestra, najvećeg simfonijskog orkestra naše zemlje. Ova činjenica nam je od velikog značaja, jer je prva dvorana napravljena za simfonijski orkestar u Turskoj. Predsjednički simfonijski orkestar osnovan je pod imenom Carski orkestar s idejom da uspostavi zapadne muzičke standarde. Bilo je to u vrijeme vladavine osmanskog sultana Mahmuta II. Koncertna dvorana u Ankari kao novi koncertni podij među rijetkim je novim objektima ove vrste. Stala je uz bok koncertnoj dvorani Elbphilharmonie u Hamburgu koja je završena 2017. godine. A ova u Ankari svojim arhitektonskim, umjetničkim i socijalnim pristupom predstavlja veliku dobit za svjetsku muzičku porodicu. Zgrada je mišljena dizajnerskim jezikom koji saobražava monumentalnu simboličku arhitekturu bezvremenskog trajanja i oblika. Sve u službi pomirenja historijske misije orkestra sa njegovom vizijom budućnosti. Predsjednički simfonijski orkestar sa svojom skoro 200-godišnjom historijom sačuvao je kontinuitet bez ikakvih prekida.
Prvi dirigent bio je bard svjetske muzičke umjetnosti Giuseppe Donizetti, koji je iz Austro-Ugarske carske palače pozvan u Istanbul, a višeglasna muzička kultura ubrzo je usvojena i institucionalizirana. Nakon što je Donizetti preminuo 1856. godine, Callisto Guattelli imenovan je za dirigenta. Smjene su na vlasti, ali orkestar opstaje i za vladavine sultana Abdulaziza i Abdulhamida II. Počeo je i s javnim koncertima u Istanbulu, orkestralna muzika počela je prodirati u gradski život. Druga ustavna monarhija 1908. godine donijela je zakon o zabrani rada strancima u carskim institucijama, ali su stasali i domaći mladi umjetnici. Safet Atabinen dirigovao je dvorskim orkestrom već početkom 1910. godine. Bila je to prekretnica turske muzičke povijesti. Orkestar se 27. aprila 1924. godine po naredbi Mustafe Kemal Ataturka preselio u Ankaru, postao je pionirska umjetnička institucija koja djeluje u cilju podizanja kulturnog i umjetničkog nivoa ljudi. Postao je prva muzička institucija u historiji Republike. Tokom bogate historije na čelu orkestra su se smjenjivali turski i strani dirigenti. Vodeći arhitekti napravili su projekat pretvaranja izložbene kuće u državnu koncertnu dvoranu, koja je prije ove nove bila kapaciteta 800 mjesta. Evet, 194 sene önceye dönersek eğer, biraz karşılaştırmak gerekiyor. 194 sene önce dünyada neler oluyordu? Ako se vratimo na period prije 194 godine, potrebno je malo uporediti šta se tada događalo u svijetu. Ako pogledate izvorni bend koji je osnovan u Osmanskoj palači, Muzika i Himayun, jedna od njegovih najvažnijih karakteristika je kontinuitet sve do današnjeg dana. Drugim riječima, predsjednički simfonijski orkestar nastavio je izvoditi muziku i tokom ratnih perioda. Kada pogledamo Istanbul iz tog razdoblja, vidimo orkestar osnovan u Istanbulu, odnosno vidimo da je Istanbul jedan od važnih evropskih kulturnih centara iz tog razdoblja. S obzirom na to, orkestar ima vrlo važnu tradiciju. Ta tradicija koju nosi na svojim leđima potiče iz davne historije i proteže se sve do danas. Eski bir tarihten geliyor, bugüne kadar uzanıyor. Orkestraya yepyeni bir vizyon çiziyoruz şu anda. Trenutno crtamo potpuno novu viziju za orkestar. Želimo graditi budućnost noseći ovu veliku tradiciju, svjesni odgovornosti za ovu veliku tradiciju. Ovdje želimo graditi budućnost za ovaj orkestar. U tom smislu naši ciljevi su ogromni. Kad pogledate gostujući umjetnike i dirigente koje je orkestar pozvao tokom koncertne sezone, vidjet ćete da orkestar zaista nastoji svojoj publici u Turskoj pružiti kvalitetan umjetnički sadržaj. Međutim, naš je cilj, naravno, ovaj orkestar u budućnosti odvesti u svijet, da bude izlog ove zemlje. U svijetu će se održati koncerti, jer kao što znate, orkestri postaju izlozi muzičkih vrijednosti na mjestima gdje se razvija kultura i umjetnička industrija. Predsjednički simfonijski orkestar također ima kapacitet i vrijednost da se predstavi što bolje, a mi ćemo to vrednovati na najbolji način i prenijeti u budućnost. Turski predsjednički simfonijski orkestar jedan je od najdugovječnijih svjetskih orkestara. Nova zgrada će udahnuti novi život u kulturnu i umjetničku scenu Turske, zemlje čije srce kuca s umjetnošću. Tokom svoje historije, koja premošćuje dva kontinenta, svi njeni vladari ostavili su svoj trag s naglaskom na kulturi i umjetnosti. Ni sadašnji predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan nije želio biti iznimka. S ambicijom da postane ne samo u Turskoj, već jedna od najistaknutijih koncertnih dvorana na svijetu, zgrada predsjedničkog simfonijskog orkestra prva je građevina u Turskoj posebno dizajnirana za simfonijski orkestar. Evet, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası orkestranın 196 yıllık tarihi. Predsjednički simfonijski orkestar svjedoči o jednom od najvažnijih trenutaka u 194 godine svoje historije, a imaće novi dom s potpuno novom koncertnom dvoranom. Planirana je i dvorana sa izvanrednom akustikom, ima iza sebe dugotrajan arhitektonski proces i napokon je dovršena. I naš orkestar u novom domu nije samo za ljubitelje muzike iz Ankare, nije samo za Tursku, odavde će se nuditi dobar muzički sadržaj za cijeli svijet. First of all, it will be the biggest concert hall of Turkey. It's more than 62,000 square meter. Prije svega, bit će to najveća koncertna dvorana Turske. Tu ima više od 62.000 kvadratnih metara. Druga stvar je da je simfonijski orkestar veoma star. Počeo je 1826. godine i jedan je od prvih simfonijskih orkestara u svijetu. Turska je planirala ovu koncertnu dvoranu prije 28 godina. Nažalost, imali smo problema s gradnjom. No u posljednjih 21 mjesec naša je vlada odlučila završiti ovaj kompleks i mi smo obavili 40% preostalih radova.
Završili smo za 21 mjesec i danas smo spremni za otvaranje i vrlo smo ponosni na to. And we are ready today to open it, and we are very proud of it. It's very important because Vrlo je važno jer se uvijek, ako naš simfonijski orkestar održava koncerte, ulaznice prodaju u 3, a ne u 4 minuta. Trebalo je to tim ljudima koji žele uvijek slušati klasičnu muziku. I to je početak. Kao što znate, otvorit ćemo još jednu, drugu, veću u Istanbulu. Dok posjećujete Istanbul, moji prijatelji će vam pokazati i tu zgradu. I nadamo se da ćemo je otvoriti sljedeće godine. As you visit Istanbul, my friends will show you also this construction and we hope to open it next year. Mehmet Nuri Ersoy na mjesto ministra kulture i turizma došao je na poziv predsjednika Republike Turske Recep Tayyip Erdoğana nakon tranzicije Turske u sistem predsjedničke vlade. Rođen je 1968. godine u Istanbulu, završio je njemačku gimnaziju, a fakultet na odjelu za poslovnu administraciju Univerziteta u Istanbulu. Postao je tržišni lider u jako kratkom periodu, u hotelijerstvo ušao 2000. godine u regiji Antalije, čiji najmanji hotel ima 120.000 kvadrata. Na koncert je došao kao državni zvaničnik koji je u sklopu ceremonijalnog programa otvaranja dvorane uz predsjednika Erdoğana govorio prije prvih taktova. Vidimo ga u društvu saradnika, prijatelja te supruge Pervin. Kako je dakle riječ o biznismenu koji mnogo radi u Antaliji, sjedištu poznatog filmskog festivala, za koji sam izrazio komplimente za kvalitet i ugođaj koji pružaju svojim gostima, pitao sam turskog ministra kulture i turizma da li će ponovo doći u Sarajevo koje je posjetio ne tako davno. I will visit again. It will not my last visit. And we have a very good know-how. Da, posjetit ću ponovo i to nije moja zadnja posjeta. Sada imam vrlo dobru situaciju što se tiče turizma za Tursku, a također smo počeli uvoditi nova pravila za turistički sektor u Turskoj i spremni smo to podijeliti s vašim vlastima. Posjetit ću vas te ćemo razgovarati s vašim vlastima o tome kako možemo povećati turizam u Sarajevu. To je vrlo lijep grad, priroda je savršena. A vi imate i druge potencijale. Naprimjer, moramo koristiti vašu gastronomiju. Imate raznovrsnu gastronomiju. Vaša priroda je savršena. U vašem će gradu biti dobrih priča. Mislim da moramo malo poraditi na tome. Turska je zemlja u kojoj su turizam i kultura već odavno na zajedničkoj cesti. Nema sumnje da će ta državna filozofija u budućnosti izgradnjom kompleksa muzičkih dvorana doprinijeti da još veći broj ljudi sa svih strana svijeta dolazi u ovo zdanje i da na taj način pospješi i turizam, ali i kulturi da novi poticaj. I think tourism and culture must always work together because if your culture is Mislim da turizam i kultura moraju uvijek surađivati, jer ako je vaša kultura vrlo bogata i vrlo različita, to će biti dobro reklamno mjesto za turizam. Ako imate vrlo veliku kulturu, više turista dolazi u posjetu Turskoj i turizam zarađuje od toga, a turizam onda ulaže u kulturu. Jedno drugom tako pomažu. And tourism invest for culture. They both help each other. Naravno, kulturne i umjetničke aktivnosti i turizam su usko povezani. Kultura i umjetničke aktivnosti te sportske aktivnosti stoje iza najvažnijih događaja koji promoviraju zemlje u svijetu. Stoga mislimo da će nam ovaj kampus donijeti veliku vrijednost u smislu promocije naše zemlje. Za nas je veoma važno da se ime naše države čuje sa umjetnicima koji će doći ovdje i da se ugled zemlje još više poveća s tako prestižnom koncertnom dvoranom. Naravno, otvaranjem takve dvorane vjerujemo da ćemo mnogo bolje promovirati glavni grad Ankaru, prilagođenim turističkim turama u kombinaciji s takvim koncertima. Kao grupa koja se bavi turističkim marketingom, to će za nas naravno biti vrlo važan materijal, vrlo važno sredstvo. Dugo iščekivani događaj, koji će zlatnim slovima biti upisan u kulturnu historiju turske umjetnosti i kulture, uprkos pandemiji, stigao je u finale. Pripreme orkestra, izbor repertoara, ubrzani finalni građevinski radovi, događaj je od najviše državne važnosti i međunarodne refleksije. It was a very special evening for us, in every way.
Bila je to vrlo posebna večer za nas u svakom pogledu. Nakon 20 godina imati priliku i radost svirati s orkestrom u novoj dvorani koja ima akustiku toliko sličnu s drugim velikim dvoranama u Europi ili Leipzigu, kao što je i Hamburška Elbphilharmonije, a možda i kao mala Berlinska filharmonija. Hamburg Elbphilharmonie, the last, and maybe a little bit the small Berlin Philharmonic even, yes, and the sound was quite interesting for me. Da, i zvuk mi je bio prilično zanimljiv. Mogla sam učiniti sve što sam željela, ali vrlo je teško ponekad kad imate prvu gala večer otvorenja. Ponekad se mogu u to unijeti i različiti aspekti, ali ovo je zaista bilo radosno. I orkestar je, vidjela sam, uživao. Tako da smo uživali cijelu noć i vrlo smo zahvalni našem predsjedniku države što je nakon 27 godina omogućio otvorenje dvorane. To je dvorana za koncerte u Ankari i vrlo brzo imat ćemo otvorenje dvorane u Istanbulu, koja će biti još i veća. Kada bude kompletna, sigurno će biti u konkurenciji sa drugim velikim dvoranama u Europi i svijetu. Desio se zaista veliki trenutak turske muzičke scene. Svečarskim koncertom predsjedničkog simfonijskog orkestra otpočela je jedna nova faza muzičke tradicije u Turskoj. Osjećamo se vrlo posebno jer sviramo već godinama ovdje sa orkestrom u Ankari, ali stara dvorana nije bila ni upola akustična i nije bila dovoljna, a sada je ovo dvorana gdje možete sve. Acoustic wasn't not enough, and now this is a hall that you can do. Radujem se što ću ovdje čuti i veliki orkestar i svjetske orkestre i kamerne orkestre te velike zvijezde. Jer danas nam je muzika potrebna više nego ikad. Muzika je naše nasljeđe. Svi, čak i ako ne znaju sedmu simfoniju Beethovena, kada je čujete, prepoznate je. I kada dođete ovdje na dobar koncert, onda to upoznate i zavolite. U tome je stvar. But when you hear, you get to know it, and when you hear a good concert, you get to know it and you love it. Dojam je odličan, drago mi je da su kolege, članovi orkestra i orkestar predsjednički Turske dobio svoj novi dom gdje će se smjestiti, gdje će moći da djeluju i da rade. Za razliku od nas u Sarajevu, koji još uvijek očekujemo da se bar prvi korak napravi ka izgradnji nove koncertne dvorane. Uprkos dakle pandemiji i situaciji koja je posebno pogodila izvođačke umjetnosti kao što je muzika prvenstveno, vidimo da je Turska ovdje sad upravo u ovom trenutku finalizira ovaj veliki projekt. Dakle, nove, potpuno nove koncertne sale velikih gabarita, evo kao što je vidimo ovdje, koja je faktički vidimo i arhitektonsko, a ujedno i akustički u svakom drugom pogledu remek djelo također. To se isto sada dešava, izgradnja potpuno nove sale, dakle ulaže se intenzivno u kulturu i imamo ovdje dakle salu i pozvani smo da čujemo, da vidimo otvaranje te sale koja se trudi i dio jednog ukupnog napora da Turska, da kažem, zauzme svoje mjesto na mapi značajnih kulturnih sredina u kojima se odvija, ajde da kažemo, vrhunski repertoar umjetničke muzike. Možda bi nekim među nama trebalo da nešto znači. Sarajevo je jedini glavni grad u Europi koji nema nikakvu koncertnu salu. Pa možda bi se mogli oni koji o tome odlučuju malo ugledati, možda ne u ovakvo globa, u ogromnim dimenzijama, jer Ankara je grad od 5 milijuna stanovnika, ali neku koncertnu salu ipak bilo bi red da imamo. Utisci su vrlo snažni. Turska kao velika država ima šta da pokaže. Ankara kao glavni grad, imali smo priliku da obiđemo muzeje, galerije i da prisustvujemo na otvorenju ove veličanstvene koncertne dvorane koja je izgrađena i otvorena u ovo doba korone. A što se tiče Sarajeva, nažalost, toliko godina je prošlo, još uvijek je samo u ideji izgradnja koncertne dvorane.
katastarska čestica i zemljište postoji i parcela za izgradnju, ali još nije napravljen jedan korak ka tome. Idejni projekat kako bi trebala da izgleda ta koncertna dvorana sa potpisom više arhitekata, čini mi se 12. Zada Hadid je nosilac projekta, ali čisto sumnjam skeptičan sam da će se uopšte i taj projekat implementirati u Sarajevu. Moram reći da smo tokom ovog posjeta uspostavili i dosta dobru suradnju i komunikaciju. Dakle, ovdje se ne radi samo o otvaranju koncertne sale, nego zapravo o uspostavljanju cijelog segmenta edukativnih projekata i nešto što je meni posebno drago. Pokreće se jedan program savremene muzike koji će zapravo pokrenuti festival, značajan i dobro financiran festival savremene muzike. Na ovaj način Turska, dakle, nudi svojim mladim muzičarima, a da kažemo i mladoj publici, jednu potpuno novu perspektivu, jedan novi način razmišljanja i otvara prostor za razvoj, ali da kažemo, ozbiljne muzičke umjetnosti. Umjetnici, čelnici muzičkih institucija i strani novinari iz Austrije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Francuske, Njemačke, Rumunije, Sjeverne Makedonije, Ukrajine, Uzbekistana i Velike Britanije osjetili su kako prošlost miriše četvrtima Ankare, čuva sjećanja suočavajući ih sa izazovima modernosti. A u okruženju pandemije ljudi na ulicama nema mnogo, suvenirnice uporno čekaju svoje mušterije, baštinici muzičke tradicije pokušavaju svoje umijeće kapitalizirati, turistički vodiči ne zaboravljaju spomenuti ključne činjenice o anadolskim tragovima i artefaktima civilizacija, o svjedocima prošlosti u bašti i unutrašnjosti muzeja. Izazovni panoramski prizori grada. Nakon prisustva svečarskom gala koncertu u Ankari, posjet Istanbulu, gradu koji je poput Rima, smješten na 7 brda i prepun izazova. Najveći turski grad baštini neizmjerno bogatu prošlost. Smješten na obalama Bosfora i na dva kontinenta, povezuje Europu i Aziju, Pera, Galata Toranj, Aja Sofija, misteri Agate Kristi i Orient Ekspresa, carska i vjerska arhitektura, čudesni ocijaj vode. Ni u megamilionskom gradu nema velike gužve. Oni koji su u gradu pridržavaju se epidemioloških mjera, nose maske, ali i uživaju u ugođaju decembarske atmosfere velikog grada i njegovim izazovima. Stranci su povlašteni vikendom u vrijeme lockdowna. Mogu se kretati, stoga i posjet Muzeju filmske umjetnosti koji Turska baštini više od 100 godina. Dug je spisak autora koji su je obilježili, ali svojevrsnu filmsku elipsu čine velika filmska imena sa svjetskom reputacijom. Nuri Bilge Ceylan, savremeni autor, i Yılmaz Güney, bard stare škole, autor filma Yol, koji je odavno klasik međunarodne reputacije. Novi izazov za putnike namirnike je kulturni centar Atatürk, koji je u fazi renoviranja. Cilj je u popularnom prostoru napraviti muzičku dvoranu. Biće veća i od one u Ankari. Za obilazak su spremni šljemovi, a simbolička dimenzija obnove objekta zanimljiv detalj. I think this is not a building that we designed from zero. It's very important that my father designed this building. Mislim da ovo nije zgrada koju smo projektirali od nule. Vrlo je važno da je moj otac ovu dizajnirao zgradu 60-ih, a onda pravimo svojevrsno prisjećanje na rekonstrukciju stare zgrade s našim novim idejama iz 60-ih i 2000-ih. A kultura je dala ideju koja se počela stvarati 60-ih godina od operne kuće do kulturnog centra, a mi sada je proširujemo. Sada smo saznali mnogo toga o svjetskim kulturnim centrima u svijetu, a kroz ovo što radimo, želimo da se ljudi opet sastaju ovdje u Istanbulu na trgu Taksim. I think Atatürk Cultural Center in Istanbul will be in the future one of the main opera houses. Mislim da će Atatürk Centar za kulturu u Istanbulu u budućnosti biti jedno od glavnih opernih kuća u svijetu zbog kapaciteta i dobre akustike. I to je jedno od glavnih mjesta u Istanbulu, veliki trg sa lijepim parkom ispred. I to je mjesto susreta za mnoge ljude. Oko biblioteke ima mnogo hotela, dakle, to je u centru. Zbog toga je ovo mjesto vrlo važno. To je jedan od centara Istanbula sa lijepim pogledom.
a lijep restoran sa zadnje strane bit će mjesto susreta za svakoga u kulturnom centru. Znamo za Lincolnov centar i centar Pompidou, ali ovo će ujedno biti novi centar za mlade i djecu. Trebamo dovoditi ljude i malu djecu da vide dijela kulture i uče iz opere i baleta u ranoj fazi. Also for young people and for children, to bring the people as a young child also to the cultural world, to learn from the opera house and ballets in early stages. I u Turskoj svi pričaju o pandemiji koronavirusa, ali kao drugdje, pandemija ovdje nije veliki alibi za nečinjenje, alibi koji omogućuje izgovore za neuspjehe. Svjesni svih izazova pandemije, nisu željeli odlagati otvorenje kampusa predsjedničkog simfonijskog orkestra. Tokom ceremonije otvaranja provedene su sve COVID-19 mjere i posebna pravila o socijalnoj distanci, a prisustvovali su brojni turski i međunarodni gosti, uključujući umjetnike i novinare kojima je Ministarstvo turizma i kulture u sklopu mjera prevencije širenja zaraze omogućilo PCR testiranje. We decided to make a safe tourism certification program. Odlučili smo napraviti program certificiranja za sigurni turizam sa sektorom i razgovarali smo s doktorima i profesorima i postavili smo vrlo stroga pravila. Imali smo više od 153 kriterija, te smo zaključili da će to biti cijeli hotelski sektor s doktorima i taj sistem funkcionirao savršeno. We checked all the hotels minimum 3 or 4 times monthly. Sve smo hotele provjeravali najmanje 3 ili 4 puta mjesečno. Hotele smo provjerili i s privatnim sektorom, a ove kompanije za izdavanje certifikata ne nalaze se samo u Turskoj. Morale su biti smještene u najmanje 5 europskih zemalja. To moraju biti međunarodne kompanije. I taj sistem savršeno funkcionirao, a rezultati su također bili savršeni. Kao što znate, turistički sektor je ove godine pao za 80% u Europi, a posebno u Grčkoj i u Španiji, koji su nam konkurenti. Ali u Turskoj je pad bio 70%, što je bolje. A naravno da 70% također nije dobar broj, ali je bolji od pada u visini 80%. Better. Of course, it's 70% is also not a good number, but better than 80. U prvoj fazi u Tursku dolazi 50 miliona doza vakcina i država je odredila prioritete za besplatnu vakcinaciju. Uz određivanje prioriteta ubrzo će početi vakcinisanje, odnosno počinje u vrlo kratkom roku, u roku od 7 do 10 dana. Nakon toga smatramo da će se brojevi slučajeva u Turskoj nakon mjesec do 2 mjeseca početi brzo smanjivati. Ali trenutne zabrane ne odnose se na turiste. Na avione i onako nikada nisu postojala ograničenja. U Turskoj takvih ograničenja nije bilo. Sve su linije otvorene i, kao što sam rekao, postoje određena međunarodna pravila koja se moraju poštovati. Za nas nema problema jer se oni pridržavaju pravila. Čak i ako se podudara s policijskim satom, putnici mogu putovati. Putovati mogu pokazujući kartu, nema dakle zabrane. Kao što sam rekao, broj slučajeva kod nas će biti riješen u roku od mjesec dana. Budući da će se početi vakcinisati, ove mjere će početi djelovati. Svakodnevno nam dolaze podaci. Broj korona slučajeva brzo će se smanjiti. Ne mislim da će doći do oštrih mjera. Pandemija je na vrlo negativan način utjecala na kulturu. Nažalost, na isti način i u Turskoj, pogotovo slobodni muzičari, bili su u vrlo teškoj situaciji. Međutim, važne državne institucije, poput nas, naravno, moraju pronaći načina da nekako opstanu, vodeći računa o zdravlju ljudi, posebno zdravlju muzičara. To je nešto što neće biti moguće samo pomoću digitalizacije. Bez sumnje, u tom periodu su se orkestri i muzičke grupe morali okrenuti digitalnoj industriji. I mi ćemo to učiniti, mi ćemo s tim nastaviti. Ali kao što vidite, održavamo veliki gala koncert u najtežem periodu COVID-a. Sa nama su svjetske zvijezde poput Anđele Georgiou, a sa nama su i svjetske zvijezde naše pijanistice Giher i Siher Pekinel. Naši muzičari su ovdje. Smatramo da se umjetnost treba nastaviti. Redovno testiramo naše umjetnike na COVID. Napravili smo prostore od pleksiglasa za pripremu i uvježbavanje. Oni sviraju u njima. Drugim riječima, poduzimamo mjere predostrožnosti koliko je to moguće. Moći ćemo primiti vrlo malo gledatelja, ali mislim da se muzika i umjetnost apsolutno moraju nastaviti.
Naravno, čitav svijet je doživio veliku krizu na koju niko nije bio naviknut, a turizam je od mjeseca marta zauzeo posebno mjesto pojavom ovog virusa. Posebno u Europi i našoj zemlji. Kad pogledamo u cjelini, vidimo da se turizam u svijetu smanjio za oko 80%. Ove godine, nakon prvog dvomjesečnog perioda zatvaranja, u to vrijeme zajedno s našim ministarstvom i Agencijom za promociju turizma smo započeli određene poslovne procese. U takve procese smo uključili organizacije civilnog društva i sve djelatnike ovog sektora i stvorili program certifikacije sigurnog turizma. Program certifikacije sigurnog turizma je program osmišljen da poduzme mjere za sprječavanje prenošenja ove bolesti u okviru utvrđenih kriterija za hotele i aerodrome naše zemlje, a ovaj program smo implementirali od juna. Sarađujući sa međunarodnim regulatornim agencijama, izvršili smo reviziju ovog programa i osigurali da se hotelima izdaju certifikati, to jeste certifikati o sigurnom turizmu. Program je prilično uspješno realiziran. Ovo nije bio izbor, već obaveza za hotele s kapacitetom od 50 ili više kreveta. Na taj način većina hotela je bila uključena u program u našoj zemlji, a kada su pregledani i programi međunarodnih certifikata, njihova pouzdanost je bila vrlo visoka. Zahvaljujući ovom programu i dobrim promotivnim aktivnostima koje smo u njega uradili i dobroj provedbi programa, umanjen je turizam za 70%, dok se ove godine u cijelom svijetu umanjio za 80%. Naravno da je to loše s obzirom na brojeve iz prošlih godina, ali je vidljivo da smo, u odnosu na rezultate u svijetu, naš prosjek uspješnosti uvećali za 10% u odnosu na svijet. Sada vjerujemo da smo u našoj zemlji ušli u završnu fazu, a nakon otprilike jednog i pol mjeseca, vjerujemo da će se postepeno oporavljati i da će sljedeća godina biti mnogo bolja. Korona je nova stvarnost na koju se navikavamo, ali umjetnost je izrača dostojanstveno. Pa je programska filozofija predsjedničkog simfonijskog orkestra u Ankari integracija umjetničkog i turističkog tržišta promoviranog na nedavnom skupu Vijeća za regionalnu saradnju zemalja jugoistočne Europe o regionalnoj saradnji i regionalnim integracijama kao dvijema stranama iste medalje. Jer je umjetnički život i funkcija muzičkog kampusa u Ankari zamišljena kao svojevrsna simbioza i integracija umjetnosti i turizma, umjetnosti i tržišta. A to je praktično i politički proces, te primjer kako jedna razvijena ekonomija i država sa velikom kulturnom tradicijom, podrškom kulturi, daje primjer zemljama u tranziciji. Kampus će za kratko vrijeme postati ključno mjesto okupljanja ljubitelja kulture i umjetnosti. Priključuju mu se i muzički talenti iz Turske koji su se školovali u inostranstvu. Nalazi se u srcu Ankare između utvrde i mauzoleja Mustafe Kemal Ataturka. Otvaranjem tri nove koncertne dvorane otvaraju se i nove perspektive. Novi direktor i dirigent simfonijskog orkestra već je napravio plan manifestacije koja bi iskoristila sve nove pogodnosti koje Ankara ima u muzičkom kampusu. Novi muzički festival, Festival nove muzike, jedan je od mojih vrlo važnih projekata. Prvi put će se održati u Ankari. Ja sam dirigent orkestra koji je vrlo blizak s novom muzikom i koji se bavi novom muzikom, tako da želim dodati i ove divne kulture u repertoar orkestra. U znak toga planirali smo Festival nove muzike za april. Tu imamo vrlo vrijedne učesnike, komorni bečki Klang Forum Wien. On će biti s nama, pa rođeni Švicarac iz Austrije Beat Furer, kao i ansambl moderne klasične muzike Recherche iz Njemačke. Refik Anadol je vrlo poznat turski umjetnik koji trenutno radi u Los Angelesu i on će biti sa nama na ovom festivalu. Ansambl Hezarfen veoma je značajan turski ansambl moderne muzike. Oni će realizirati veoma poseban projekat, imat ćemo učesnike iz Irske, stoga je neophodno sagledati budućnost muzike, prigrliti budućnost muzike. Nastavljamo raditi po ovome principu. Novu zgradu dizajnirali su arhitekti Semra i Ezran Uygur. Na velikoj kvadraturi dovoljno je mjesta i za državni polifoni hor, ansambl turkijske svjetske muzike, državni hor turske narodne muzike, državni hor klasične turske muzike i državni ansambl za narodne igre. Muzički kampus će imati i muzejsku postavku koja je zasnovana na prikupljenim artefaktima od osnutka do danas. We created an exhibition area, at least for 1 year it will stay there, and maybe later on we will change the exhibitions.
Ovo mjesto ima svoju historiju. Dakle, sigurna sam da će ova bogata historija privući naše posjetitelje. Kreirano je izložbeno područje koje će tu biti jednu godinu, a možda će se kasnije izložbena postavka promijeniti. Na toj smo izložbi željeli posjetiteljima pokazati historiju i razvoj našeg orkestra, jer je orkestar osnovan u naše carsko vrijeme, a nakon toga došlo je vrijeme Republike i još priča do danas. Pronašli smo i neke stare instrumente, historijske instrumente i dokumente, što govori o snazi historije umjetnosti. Iz Ankare, za Dimenziju Više specijal, javio se Cevdet Tuzlić. Babam kemana müzikayı Humayun'da başlamış. Sonra Riyaseti Cumhur Filarmoni Orkestrası'na katılmış. Bu Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın 1942-43'lerdeki adı. Gittiğim yerlerde bana sorarlar, sizin memlekette orkestra var mı, sizin memlekette opera var mı? Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Donizetti zamanından beridir var. Yani Avrupa'da çok fazla orkestra yoktur, 150 seneye geçen. Yalnızca Ankara'nın değil, tüm Türkiye'nin senfoni orkestrası, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. Başkentimiz Ankara'ya güzel bir konser salonu gerek. Konser salonu yanında boş bir arsa var. Ankara isterse bize bir konser salonu yapabilir.
Ankara büyük bir metropol ve bu metropole yakışacak büyük bir müzik merkezini biz hayata geçiriyoruz. Sadece biz bir değişiklik yaparak bunu bir kültür adası için yerleştirdiğimiz için çok daha anlamlı olacak. Ankara açısından bakıldığı zaman hem mimarisiyle hem de sanat ve kültüre getireceği özellikler ve konseptleriyle çok önemli bir eser Ankara'ya kazandırmış olacak diye düşünüyorum.